Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Prošlo je 80 godina od početka genocida nad srpskim narodom u NDH. Jedan od simbola tog doba je pokolj u Glinskoj crkvi gdje su ustaše u ljeto 1941. pobile više od 1000 Srba iz Topuskog i Vrginmosta. Načelnik Vrginmosta Milan Vrga na jučerašnjoj komemoraciji povodom 80. obljetnice Glinskog pokolja obratio se okupljenima u ime potomaka žrtava i podsjetio na revizionizam kojim se danas vrijeđa uspomena na žrtve genocida. Mi potomci žrtava stojimo i pred tom revizijom mirne savjesti. Ali sa žaljenjem da je tako teško sačuvati dostojanstvo žrtava kao i naše vlastito. No mi u tome nećemo posustati. Potpredsjednik hrvatske vlade Boris Milošević prisjetio se ljudi koji su usred ustaškog orgijanja pokušavali pomoći Srbima. Jedan od njih bio je katolički svećenik Franc Žužek. On je u svom govoru, kad se gradio spomen dom, a tako je ostalo zapisano, rekao da je on za vrijeme rata radio samo ono što je dužan svaki kršćanin i čovjek da radi. Da pomogne one koji su u nevolji. Na komemoraciji je govorio i izaslanik Aleksandra Vučića, predsjednika Republike Srbije, Veran Matić, koji je podržao proces izmirenja Srba i Hrvata započet još prošle godine posjetima mjestima stradanja i obljetnice Oluje u Kninu. Zaista je ono što je urađeno naročito u posljednjih godinu dana na uspostavljanju poverenja, uspostavljanju mostova unutar Hrvatske između srpske zajednice i Hrvatske države, nešto što je izuzetno važan iskorak i nešto što zaista ne samo da treba pozdraviti, nego i podržavati na najaktivniji mogući način. Predsjednik Srpskog narodnog vijeća, koji je skupa s Antifašističkom ligom organiziralo komemoraciju, Milorad Pupovac, prisjetio se još nekoliko ustaških zločina u pravoslavnim crkvama, ali Glina je nešto drugo. Glinska crkva se od ostalih crkava izdvaja ne samo po broju žrtava, po broju ubilačkih kampanja, nego se izdvaja po tome što se u njoj sabiru svi elementi plana poništenja jednoga naroda. Pupovac je podsjetio i na nešto čime se mnogi Srbi ne mogu ponositi. Da je ovaj zločin ovdje bio i upotrebljavan i od nas Srba. Ne za sjećanje na patnju naših sunarodnjaka i naše iskupljenje kroz njihovu patnju, nego za produbljivanje mržnje i uključivanje u nasilje. Bilo je takvih politika tokom 90-ih. U ime Antifašističke lige Vesna Tečelić je pozvala na priznavanje patnji žrtvama svih ratova. Vrijeme je da pronađemo način da priznajemo patnju jedni drugima. Veliki je zalog prošlogodišnjih koraka učinjenih na obilježavanju godišnjice Oluje u Kninu i riječima koje je tad rekao premijer. Veliki je zalog u riječima koje su rečene u Varivodama i koje su rečene u Gruborima i od strane ovdje danas prisutnog potpredsjednika vlade Borisa Miloševića. Komemoracija je održana na mjestu na kojem je stajala crkva u kojoj se zločin dogodio. Nakon rata je izgrađen spomen dom koji je protuzakonitom odlukom lokalnih vlasti u Glini preimenovan u Hrvatski dom. I ne postoji grublji oblik negacionizma nego li da neko općinsko vijeće, neko općinsko poglavarstvo donese odluku o takvom preimenovanju. Hrvatski dom je časno ime, ali Hrvatski dom stajao je na mjestu gdje su sada ove stambene zgrade. I sigurna sam da u Glini može biti mjesta i za Hrvatski dom, ali ne na ovom mjestu gdje je stajala crkva Presvete Bogorodice.
Uoči komemoracije Vesna Tešelić i Milorad Pupovac položili su vijence u čast hrvatskim civilima i vojnicima poginulima u Domovinskom ratu.